Da. Abracadabra! I ovdje vidite norveški arktički obrok koji proizvodi Drytec, koji imate jedan obrok tu sa nekim dodatnim stvarima. Dakle, tu možete vidjeti što se sve nalazi u paketu, težina, koliko kalorija ima. Dakle, paket ima 1360 kalorija, težak je 350 grama, što nije uopće puno. Otvori ovdje i koristi naljepnicu da bi zalijepio vrećicu. Dakle, paket otvarate ovdje i samo ga povučete da bi ga otvorili. Dakle, ispod naljepnice vidite kako bi trebali koristiti ovo. Znači, samo ga ovako zatvorite u dijelu gdje ste ga otvorili, to je u biti to. Prva stvar je glavno jelo. Dakle, vidite kako je pakirano, vakuumirano je, pasta Provence. Ovdje imate upute kako pripremiti obrok. Choco Crisp, proteinska pločica sa 39% proteina. Energetski napitak sa okusom breskve, 3 decilitra, plastična žlica, Colombian kava, vlažna maramica, kakao, grožđice, keks, ljuti umak, ziplock vrećica, žvakaća guma. Pa idemo to lagano pripremiti. Sve je lagano pripremljeno, pa idemo otvoriti ostale stvari. Da počnemo sa grožđicama. Dobijete ih dosta. Ovako izgledaju. Okus je i dalje dobar, tako da je pakiranje sasvim ok. Slatki krekeri. Choco Crisp. Proteini sa skoro 40% proteina. Iz nekog razloga vrećica je već otvorena. Okus nije loš i dalje je sve hrskavo, ima dosta jak okus po čokoladi. Ali je to stvarno čudno da je ovo bilo otvoreno u paketu. Da probamo kavu. Dosta jaka gorka kava. Kao što ste mogli vidjeti, Skandinavci baš ne vole previše bijelila za kavu ili mlijeko u prahu ili šećer čak. Pa ne dobijete ništa, samo evo kava čista. Kao da je rađeno od pravog mlijeka. Dakle, malo slatkasti krekeri sa žitaricama, od žitarica. Vrećica sa sokom može stajati ovako. Dakle, imate ziplock i evo ga kako sok izgleda, pa da probamo i njega. Iznenađujuće snažan okus po breskvi, poprilično i slatko. Glavno jelo izgleda ovako. Imamo nešto mesa, nešto tjestenine. Meso je lagano kao guma. Tijesto nije uopće loše. Čak niti ovaj umak što se stvorio vjerojatno od previše vode nije loš. Dosta je onako lijepo začinjeno. Ovdje imamo i ljuti umak kojeg nisam siguran da bi uopće koristio, ali stavit ćemo ga malo. Pa da probamo i sa njim. Ljuti umak nije toliko ljut koliko dodaje nekakvu dozu octa ovome jelu. Čini mi se da je dosta bolje bez ljutog umaka, međutim evo imate i tu priliku ako ga hoćete staviti. I dalje je čudna situacija u vezi ove proteinske pločice. Pojeo sam ju pola, ali vidite bila je otvorena unutar paketa. Nadam se da neću umrijeti.